Huso Mujić Dalilin otac oglasio se o najnovijim dešavanjima u realitiju zadruga. Njemu teško padaju svakodnevne svađe njegove čerke sa Filipom Carim, za koga kaže da je smeće od čoveka. Nije mi dobro i ovako ne izlazim od sramote i bolesti iz kuće. Najbitnije mi je da ako mogu spasem Dalilu i pošaljem je na lečenje i oporavak. Niko mi se iz produkcije nije javio, zvao sam ih opet hiljadu puta, oni očigledno dopuštaju nasilje. Zvaću kasnije ambasadu da mi pomognu. Ne znam više šta da radim. Ako tamo ostane zajedno sa carem, to smeće od čovjeka će mi ubiti čerku. Ispričao je potreseni Huso. Komentarišite šta vi mislite da li će Huso uspjeti nešto preko ambasade ili ne. I bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!